Pucnjava i eksplozije nisu dio blagdanskog veselja. Činimo mir i dobro. Novo iz Kotke. Kolekcija za modernog i elegantnog muškarca. OM 13. Europa je zadovoljna. Biće li Kotka. Najvećih hitova Zlatka Pejakovića na kaseti i CD-u Orfeja Hrvatske radiotelevizije. Najveći izbor modela i najbolji odnos cijene i kvalitete. Garniture za sjedenje na Tuci. Djeca za djecu. S puno ljubavi, djeca osnovnih škola nacrtala su božićne i novogodišnje čestitke za svoje male prijatelje kojima je pomoć najpotrebnija. Čestitke Humanitarne zaklade za djecu Hrvatske možete kupiti u poslovnicama Hrvatske pošte i kioscima Tiska ili naručiti na telefonski broj 01 45 79 040. S dobrim željama, dobra djela. Lijanovići. Cjelokupni program svjetski poznatog proizvođača bila tehnike po najnižim cijenama nudi Gema BNT Zagreb. Banjaci na ledu. Ili možda još ne znate kako ćete ispratiti staru godinu. Ponoć je još daleko, pa počnite doček s nama u igri i veselju, u kolu sreće. Zbrojimo li vrijednosti svih današnjih nagrada, dobivamo iznos od 53.890 kuna. To naravno nije sve, jer tu su i večeras dvije glavne nagrade. Na Silvestrovo su s nama gospođa Ivanka Klarić iz Opatije. Ivanka je profesorica hrvatskog i engleskog jezika u mirovini, ali je i dalje aktivna kao prava maestra za čakavsku besedu. Gospodin Ivica Černi živi u Sisku, a rodom je iz Petrinje, u koju se uskoro i vraća. Ivica je po zanimanju energetičar, a voli trčati i verati se po planinama. Gospodin Igor Kraljević stiže nam iz Osijeka. Igor je umirovljen kao ratni vojni invalid, a već 15 godina aktivno prebire po žicama svoje tamburice. Uz najbolje želje za novu, posljednji put u staroj godini, pozdravljamo Elenu i Olivera. Posljednji put u ovoj, je li? Dobro večer.